Dobar dan svima, samo da ovo prilagodim. Evo, danas ćemo ukratko preći malo Privrednu banku kroz povijest i neke detalje o našoj grupi kojoj pripadamo i o Privrednoj banci. I sa zadnje dvije teme, PBZ proizvodi i usmjerenost na mlade, preći ćemo i na poslovni slučaj koji smo pripremili za vas. U povijesti Privredne banke ima puno detalja, naravno nismo sve htjeli ovdje navoditi. Stavili smo samo tri ključna momenta, to su osnivanje Privredne banke 66. godine. 99. je završena privatizacija Privredne banke i Banka Commerciale Italiana je postala većinski vlasnik. I 2007. su se spojile dvije talijanske banke i Privredna banka je time ušla u grupu Intesa San Paolo. Dakle, kao što sam spomenula, 2007. su banke Intesa i grupu San Paolo IMI, to su dvije najveće talijanske banke, su se spojile, nastala Intesa San Paolo banka. I ta banka ima više od 19,5 miliona klijenata i više od 5800 poslovnica diljem Europe. Ova je grupa Intesa San Paolo, dakle u 11 zemalja imaju svoje banke i među ostalima evo tu je zaokružena i Privredna banka Zagreb u Hrvatskoj. E sad malo o nama. Od samog osnivanja nalazimo se u vrhu hrvatskog bankarstva. Poslujemo na cijelom teritoriju Republike Hrvatske sa više od 200 poslovnica i zapošljavamo preko 3500 zaposlenika. Ove godine portal Moj posao HR radio je istraživanje o najpoželjnijim poslodavcima i nalazimo se među 15 najpoželjnijih u Hrvatskoj. Također, Europska centralna banka svake godine radi stres test banaka i u Hrvatskoj je PBZ proglašena najsigurnijom bankom. Ovo je nama, banci, ali i našim klijentima vrlo značajan podatak jer osim povjerenja i sigurnosti u bankarstvu najvažnija. Naravno, još se moramo malo hvaliti. Dakle, nagrađeni smo tijekom godina sa nizom međunarodnih i domaćih nagrada za kvalitetu poslovanja. I na ovom slajdu smo pokazali samo neke. Euromoney nas je kroz godine proglašavao najboljom bankom u Hrvatskoj, 2012. za uslugu privatnog bankarstva. Global Finance za najbolju internet banku u središnjoj i istočnoj Europi. Isto tako Zlatnu kunu kroz godine i razni časopisi i čitatelji su nas proglašavali najboljom bankom. Malo o PBZ grupi. Sami nazivi ovdje kažu što članice PBZ grupe sa čime se bave. Stambena štedionica, nekretnine, PBZ leasing i PBZ kart, tu smo vlasnici 100%. PBZ kart je vama poznat po American Express karticama. PBZ Croatia osiguranje, drugi stup mirovinski fond, 50% vlasništva, Intesa San Paolo kart, kartična kuća naše matične banke, 31%. Još smo htjeli na ovom slajdu podijeliti s vama jedan za nas vrlo značajan detalj, a to je društvena odgovornost. Sve velike kompanije koje imaju jako puno novaca, ipak dio tog novca trebaju vratiti nazad zajednici. Pa smo ovdje nabrojali neke od aktivnosti koje radimo na tom području. Humanitarna American Express kartica gdje se za svaku transakciju izdvaja 1 kuna i onda se te prikupljena sredstva doniraju bolnicama, kupuju se uređaji, opremaju se razni odjeli, za stradalo u poplavama smo dali novce itd. Sponzoriramo znanost i obrazovanje, sport i kulturu. Humanitarne akcije organiziramo gdje mi zaposlenici prikupljamo novce za djecu bez roditelja, osobe s poteškoćama u razvoju. Što se tiče utjecaja na okoliš, osim što štedimo energiju, živimo zeleno i već godinama radimo na smanjenju potrošnje papira. U poslovnicama Privredne banke ćete na šalterima vidjeti onako uređaj koji izgledaju kao iPadovi, tako da oni klijenti, ima ih jako puno koji žele sudjelovati u tom zelenom životu, svoje naloge više ne dobivaju u papirnatom obliku, nego ih pogledaju na tom uređaju, prekontroliraju, potpišu i onda se ti nalozi šalju njima na e-mail. I kao zadnju stavku smo stavili certifikat Manforce Company, koji u Hrvatskoj imaju samo 3 kompanije. Mi smo jedina financijska institucija koja je dobila taj certifikat. On podrazumijeva ravnotežu između poslovnog i obiteljskog života zaposlenika. I na taj smo certifikat jako ponosni jer ipak zadovoljan djelatnik je i lojalan i najprofitabilniji za banku. Evo, sad već lagano prelazimo na detalje koji su interesantni za vašu temu. Dakle, na ovom filmiću koji ću vam sad pustiti prikazani su naši proizvodi.
koji se tiču modernog bankarstva, modernih tehnologija i onih proizvoda koji tim putem dolaze do naših klijenata. Pa sad ću vam pokazati. Film traje samo 2 minute. Prvo ste odabrali jedinstvene usluge. Sve bankarske transakcije u realnom vremenu. Najsuvremenije bankarstvo. Samo u Privrednoj banci Zagreb. Visa Inspire Wave to Pay sticker kartica najpraktičniji način plaćanja vaših svakodnevnih kupnji obavljenih u svega nekoliko sekundi. Realizirajte online bez pozajmicu raspoloživu u milisekundi putem internetskog ili mobilnog bankarstva. Koristite li računalo, tablet ili pametni telefon, prikaz internetskog bankarstva prilagođava se veličini ekrana vašeg uređaja, a putem PBZ video chata razgovarajte s bankarom kada to vama odgovara. Sami definirajte usluge banke. Odaberete ponude, složite svoj paket i štedite. Prvi i vodeći smo u 2D barkod plaćanjima. Plaćajte brzo i povoljno skeniranjem u mPBZ-u ili kod naših partnera. U studentskim zonama PBZ-ovih poslovnica studenti imaju svoje studentske bankare, iPadove, free Wi-Fi, poklon vouchere PBZ Card Travel American Expressa. Lideri smo u širini ponude banko osiguranja. PBZ Grupa prvi je partner American Expressa u svijetu koji testira novu inovativnu tehnologiju bezkontaktnog plaćanja pomoću aplikacije na pametnim mobilnim telefonima. Ne čekajte. Na dohod jednog klika priključite se vi najvećoj obitelji bankarskih klijenata u Hrvatskoj. Razvijamo inovativne načine plaćanja i pružamo klijentima najnovija tehnološka rješenja. Privredna banka Zagreb. www.pbz.hr. Dakle, usmjerenost na mlade i naša tema je povezana sa skupinom mladih klijenata. Mi već imamo za naše studente kompletnu ponudu proizvoda i usluga. To ću vam sad na ovom slajdu pokazati. Dakle, za studente u Privrednoj banci imamo PBZ Index Plus paket, gdje studenti za vrlo povoljnu cijenu, manje od 5 kuna, u tom paketu dobiju tekući račun sa dozvoljenim prekoračenjem, dodatnim dozvoljenim prekoračenjem za plaćanje na rate, žiro račun, internetsko i mobilno bankarstvo i American Express karticu. Također imamo eduka kredite za plaćanje troškova studiranja ili za školarinu. Kao što ste vidjeli na prijašnjem filmiću, imamo studentske zone u poslovnicama. Trenutno su to 4, 2 u Zagrebu, 1 u Osijeku i u Puli. Organiziramo razna studentska natjecanja, odnosno jedno organiziramo, to je Customer Satisfaction University Award, Privredna banka u suradnji sa Intesa San Paolo Cardom. A i sudjelujemo na Case Study Competitionu. Imamo posebnu web stranicu za studente, student.pbz.hr. Nalazimo se i na društvenim mrežama, na Facebooku i organiziramo nagradne igre. Upravo je završila online plati do Londona strati, gdje su studenti mogli transakcijama po direktnim kanalima ili na bankomatu ući u nagradnu igru, osvojiti mjesečne nagrade ili glavnu put u London. Zašto sam ovo sad sve nabrojala? Iz razloga, da, ovdje sam samo htjela prikazati vam kako izgledaju te studentske zone u poslovnicama. Dakle, naš slučaj se zove kada postanem financijski neovisan. Područje koje pokriva je bankarstvo, poslovanje sa stanovništvom, marketing i CRM, a osnovni cilj ovog zadatka je osmišljavanje strategije aktivnosti Privredne banke u poslovanju sa mladim osobama koje se prvi puta zapošljavaju. Privlačenje i zadržavanje klijenata mlađe populacije, upravljanje osobnim financijama i pozicioniranje i osnaživanje brenda PBZ-a kao banke za mlade klijente. Ono što u biti, dakle, ciljna skupina su svi mladi ljudi koji su završili srednju školu
i zaposlili su se, oni koji su završili fakultet pa su se zaposlili ili koji izvanredno studiraju uz rad. Dakle, u tu ciljnu skupinu ne ulaze studenti za koje već imamo razrađenu paletu proizvoda i usluga. Potrebno je dakle definirati aktivnosti za privlačenje te ciljne skupine, definirati proizvod ili usluge u skladu sa zahtjevima ciljne skupine, izraditi marketinški plan i vjerojatno ste već čuli u medijima da se zakonom želi propisati i financijska edukacija u školama. Naravno da i banka želi sudjelovati u tome, pa bi trebalo i razraditi preferirani način edukacije i plan aktivnosti. U biti studenti, vi ste, kad završite fakultet, ta ciljna skupina, u biti te svoje perspektive ćete nam najbolje dati rješenje. Što to očekujete od banke, da vam banka ponudi i cjenovno i opisom tih proizvoda i usluga? Naravno, i ne može vječno trajati taj proizvod, kao što za studente imamo do 27 godina života, odnosno do završetka fakulteta, isto tako trebamo u neke granice staviti i ovaj novi paket proizvoda i usluga koji ćete vi osmisliti. Format rješenja je PowerPoint prezentacija, naravno da možete u Wordu detaljno obrazložiti svoja rješenja. Obvezna stavka je marketinški plan, poslovni ukoliko želite. Isto tako možete predloženo rješenje ispitati na uzorku od 50 ljudi, dakle to je isto onako dodatni benefit. Dodatne informacije možete naći na stranicama PBZ-a, student PBZ.hr, na Facebooku i na našem YouTube kanalu. Naravno i preko koordinatora i direktno od nas. Nagrade već znate, 10, 5 i 3 tisuće kuna. Ono što kao dodatnu pogodnost pružamo je mogućnost odrađivanja studentske prakse za tri najbolja tima i besplatan PBZ Index Plus paket u trajanju od godinu dana. Evo, ja vam se zahvaljujem na pozornosti. Danas smo samo onako, malo smo predstavili banku i samo nešto malo o temi. Za one koji su zainteresirani, vidimo se za 7 dana u isto vrijeme, ne znam sad u kojoj dvorani, možda i na istom mjestu. Sa dodatnim pitanjima možemo malo detaljnije ćemo razraditi temu i odgovoriti na sva vaša pitanja. Eto, toliko.